Sreo sam lutajući po svijetu bijednike sa puno novca. Vidio sam slabiće u oklopu od fizije. Naslutih nezadovoljstva wannabe artist lika koji profesorima povijesti umjetnosti, historije, prava, pa čak i piljarima prodade staru pjesmu Čobana kao njegovu skladanu državnu himnu. Ču kako slavu i pjeva uz vrisak borbenog mlaznjaka. Sve to dobro uhranjenog, čak zadrglog komunistu, kako zdušno uvjerava narodni borce da treba patriotski gladovati do smrti zarad boljeg života, boljem sutra. Jer narod koji ima ovakve stare ne treba da se brine za svoje nasljeđe. Radnici u radnom vremenu pa radnički igraju fudbal u krugu fabrike koja je pod stečajem. Posmatram ih sa prozora svoje sobe pokušavajući da što više proširim svoje vidike, navlačeći do kraja svoje vanjske roletne izrađene od jedne privatne firme iz Miričine. Ispred skladišta u centru grada radnik u plavom objašnjava vozaču šlepera da 10 tona brašna hitno treba isporučiti baš u prethodno pomenutu Miričinu. Behar se izdiže iznad preko svake mjere kontaminirane kasabe. Pučanstvo žuri na pregled u kliniku za plućne bolesti, razmišljajući kako da skupi pare za račun termoelektrane koja suvereno bljuje crne oblake pune fosgena u našu staklenu bažu. Gubernator nam proglašava ekološku zonu, a zatim potpisuje specijalni ugovor o saradnji sa gore pomenutom termoelektranom o poskupljenju centralnog grijanja. Pošta nema veze s vezom. Kriminalci sjede u parlamentu i svađaju se oko izglasavanja zakona. Policija se kune da će početi sarađivati sa tužiteljstvom. Premijer prijeti da će otići raditi kao konobar ukoliko mu hitno ne isplate bakšiš dobijen od reketiranja narodnih kuhinja. Izvježbane ubice rame uz rame sa svojim dojučerašnjim neprijateljima kreću mirovne misije. Naša napačena, cmizdrava, uvijek saosjećajna i uvijek spremna za pomoć poludomovina, naplaćuje porez na pozivanje humanitarnog telefona. Ministri kulture, obrazovanja i sporta u zračnoj luci ispraćaju svoje potomke na školovanje u inozemstvo. Velika je ekonomska kriza kod nas, kako svi kukaju, pa jedva vozim zakačanim kolovozom posmatrajući dokonu školsku omladinu obučenu po posljednjoj modi, kako hodajući razgovara monitor. Sa radija vrišti muzičar čiji krajnji pamet recitovanja slupere, inače veliki buntovnik ovdje, a koji se čmari i dodvorava za svoj povlašteni status najbližem na susjedstvu. Zato često isključujem radio, TV i internet kako bi bio što bolje informisan. Tabloidi se bore za kulturu i umjetnost, a ozbiljni nedjeljnici prenose koja je otvaračica usta zaboravila obući svoje tanga gače. Vraćam se kući u slobodu svog carstva, provlačeći se kroz gorikavu žicu kojom je opasan moj solitir. Na ulazu za mnom vrišti predsjednik kućnog savjeta jer nisam platio stanarinu službi koja nam je sačuvala u netaknutom stanju prljave zidove i liftove ubice. Komšija koji je završio specijalnu školu me uljudno pozdravlja iskrenim osmijevom, a penzionisani direktor, također komšija, me mjeri pogledom kojeg je najvjerovatnije naslijedio od najčuvenijeg navijača na kolčeve iz Transilvanije. Jedna bebica u naručju svoje majke, koja puši cigaretu i bezizražajno bulji prazno, me gleda snajperski u oči i smiješi se bez ikakvog konvertibilnog monetarnog nagriještaja. To je dovoljno da mi popravi dan, kako bih uopšte imao motiva da se popnem u stanu.